vidim vas i čutim vas kao prijatelje Adele Kotović, naša večerašnja umjetnica. Znači, prijatelje, poznanike, sudionike u mnogim zajedničkim akcijama, aktivnostima od mene i povrosti. Adele su spregnuta do mene, onako kao autor u glavnom jeziku, kada je dato jedno mjesto, izloži svoje radove, uvijek postoje nešto što je i suspregnutost, i strepnja, i strah, i što uvijek hoćete, znači puna emocija. Pa ću uvijek Adele ohrabri da je u stvari položila ispiti detaljato. Adele Kotović je relativno dugo na sceni, negdje od 92. godine. Fetiv je u stvari crtač i pripadnik svijetne duhovnosti. Rasla je kao autodidakta, naravno na dobrom humusu, dobrom substratu koji funkcionira u Puni u Istri sa tolikim brojem likovnjaka, odnosno likovnih događaja, gdje je pametno, selektivno kopijala, ne zato da bi kopijala, već da bi gradila sebe. Znači, od tih ranih 90-ih možda mi je najzanimljivio, najodrešitio, no da je dobro teško riječ tu prekvalifikativno potrebiti sada Adele Kotović, bila njezina izložba u galeriji Diana 2003. godine. Ta izgubljena, nažalost, galerija, poput mnogih izgubljenih prostora u Puli, savršeno dobro u te tri prostorije prihvatila njezin ciklus kolažiranih crteža, koji moj kolega Bulin danas pita u Americi, do odlaska ravnatelj zavičajnog muzeja u Rovinju, imao samo isključivo znači, kompetentne u stvari riječi hvale. Ja sam na oporedu, nisam kriva svoje iznenađenje, naravno i zadovoljstvo Adelinim radom. To što crtačica u stvari ne krije, možda bi krivala upravo tim kolažiranim crtežom. Meni je došla u stvari kao autorica sa ono, ogromnom količinom tih malih crteža na nevrijednom papiru, pokazujući što u stvari čini da bi došlo do realizacije u većem formatu tako da one slijedce. Dakle, ti njezini pravili crteži u kojoj ruka, oko i srce funkcioniraju besprijekorno dobro u harmoniji, gdje nema nikakvu potrebu opisivati, nego lapidarno izražavati tu našu strukturu, gdje imamo čudesne prostore, neotkrivene naravi, nepoznate naravi, koji su očito dio njezine doprine, njezine duše, njezina srca i njezina uma. Ta predradnja, u stvari, s slikama, mislim da me izuzetno dirnula svojom čistoćom i potom jednostavnošću i tom suštinskom, u stvari, suštinskim ostvarenjem koje nema potrebe ni pričati, ni gestualno se izražavati, niti kolorirati, niti mijenjati planove, ništa od toga, ono je jednostavno kristalično čista obična težina. Zato smo doželjeli tu malenu informaciju pod astretvama u gornjem dijelu podesta galerije Minutić, ali da ih vidite u stvari genezu njezinog slikarstva. Znači, to su neke bazične priče koje u stvari meditirajući, prednijući se, ja čak pretpostavljam, a to mi je Adelina Negračin i potvrdila, kada crta u stvari to je poput mantre. Čovjek se isključi, pripadne nekom drugom svijetu, otvori sebe zatvarajući sve oko sebe, da bi imali taj fokus i tu koncentraciju koja je izuzetno vidna na tim njezinim radovima. Ako je potrebno komparirati, možda je glazba najbliže, ne treba tumača, ako je još nečim potrebno komparirati, onda je to možda neka sintetizirana poezija koju rabu haiku zovemo, ako je dovršena sama po sebi, ne treba ni prijevodnika, ni tumača, već je direktno čovjeku shvaća ili si ne shvaća, prihvaća ili ne prihvaća. Međutim, ženčina, naravno, za slikarstvo vodila je oko vodila dalje i tu su nam u lepom generičkom procesu istih jaja, pučica, leptira, izgleda jako slobunjavo kad to govorimo, manje slobunjavo, manje svako da je u tim kolažima, da pa će bilo dosta, rekla sam prije odrešnji, da dosta moćno i jako je imalo tu naglašenu svojost. Dakle, iz tih prostora praznina Adele ima potrebu puniti sliku nekim simbolima koje ne znajemo. Možda su to referti nekih arhitektura. U prostorima koje ne poznajemo, možda su neki snoviti u stvari prostori, prostori nekih slutnje, zasigurno ne prostori koje prepoznajemo iz prirode, iz nature, znači ne preslikava. Ta njezina u stvari
elegantna finoća zaokruženja prirode i svijeta koje te smotri, malo ju na neki način izvlađi iz tih voda autodidaktske i tako dalje, svi karcerarani, odnosno likovne naravne, izdiže ju u neku drugu dimenziju koja mislim da puno da ju najavljuje u stvari još boljom, još sve stranijom, još kvalitetnim slikaricom sutra. Mislim da je ova izložba važna i mislim da su dvije važne. Ta prva velika najavna u galeriji Dijana i ova koja na neki način sabire i sintetizira taj raspon od 2003. godine do danas. Ja je naravno čestitam na njezinoj sustavnosti, na toj njezinoj sebi okrenutosti, na toj istraživačkoj zvari naravno njezinog slikarstva. I zasigurno znam da je ovdje meritu njezine budućnosti. Ona će znati što učiniti sa time. A mislim da danas, sutra i u ilustracijama posebice dobro strukturirane poezije, da bi njezini crtaži bili iznimno funkcionalni, iznimno dobro. Galeriji Milotić, naravno, zahvaljujem se i stručnom savjetu koji je zabrao veliku potvrdu što je jednom od sudionica jednogodišnjeg plana i programa. Zahvaljujem se u ime Galerije Milotić i Grada Kujev koji je subvencionirao s vrlo skromnim sredstvima kao i uvijek galerijsku djelatnost Galerije Milotić. A da nema Galerije Milotić, bio je još jedan važan i vrijedan prostor na nje. Prema tome, hvala Milotiću kao organizatoru, a organizatoru Adele Kutkotović naravno kao autorici, pa ako želi obratiti vam se, neka je budem izvolite. Želila bih se najprije zahvaliti Mladenu Milotiću što mi je omogućio izlaganje u ovoj prekrasnoj galeriji. Gorki Ostojić Svajner što me podržala i izrazito plemenila moju izložbu. I svim posjetiocima puno hvala što ste našli vremena da nam vratite i pogledate radost. Znači, da je njezine zahvale da je izložba otvorena. Hvala.